čovječanstvo, na raskrižju. Dobar dan, dobrodošli u novu emisiju Čovječanstvo na raskrižju. Danas su s vama Dražen i Žele. U ovoj emisiji često govorimo o manipulaciji ljudima i njihovim uvjerenjima kroz medije i medijske kampanje. Nekad su u medijima postojali novinari, ljudi koji su tražili istinu, istinite informacije, a danas su se pretvorili u agente sredstava javnog dezinformiranja. Više nisu u poslu objektivnog informiranja, već isključivo u poslu oblikovanja javnog mnijenja. U ovoj igri informiranja, ili bolje rečeno unutarnjeg oblikovanja, što sama riječ informiranje i znači, ne postoje pravila, a igra se bez rukavica i štitnika. Sve je dozvoljeno. I kad možda pomislite da je sve čisto u medijima, da je neutralno, da se ne navija za ijednu stranu, uvijek postoji nekakva skrivena namjera iza medijskih kampanja koja se možda ne vidi baš onako istoga trena, ali se može namirisati prvenstveno iz razloga jer joj je dana prevelika medijska pažnja i to odjednom prenose svi mediji kao vijest dana, tjedna, mjeseca. Dobar primjer je trenutna kampanja bojkotiranja trgovina zbog vrlo visokih cijena artikala i to u prilično velikom nesrazmjeru u odnosu na druge mnogo bogatije zemlje. Kampanja je naravno, što se mene tiče, hvale vrijedna, ali nije malo sumnjivo čime je ona motivirana. Nije valjda da su mediji i političari zabrinuti zbog naroda i velikih troškova koje imamo za eto tako mnoge skupe proizvode. Pa da su zabrinuti, valjda ne bi svakodnevno izglasavali sve veće namete i povećavali pritisak birokratskog aparata na ljude. Ne znam, šta vi mislite o tome? Možda bi vlada trebala sudjelovati u bojkotu, recimo da neko vrijeme ne izglasava nove poreze, nove prireze, nove namete, novu birokraciju, nove troškove državnog aparata i tako bi zasigurno pomogli narodu, bez obzira što u nekim momentima neke proizvode i plaćamo skuplje. Međutim, što se tiče ove kampanje, ja jednostavno mislim da to njima nije nikakva namjera, već možda samo dojam koji se treba stvoriti pred izbore ili možda bolja pozicija u pregovorima s trgovcima u bližoj i daljoj budućnosti. U svakom slučaju sigurno iza ovoga nije ono što mi mislimo. Postoje i primjeri izravnih manipulacija medija javnim prostorom, opet po narudžbi nekog drugog interesa različitog od javnog. Na primjer, 12. veljače
2024. znači prije cirka godinu dana, u Unterlubu, okrug Sele, Donja Saska, održan je prosvjed poljoprivrednika tijekom posjeta kancelara Rheinmetalu. Mislim da je to ona njihova velika tvornica oružja. Njemački poljoprivrednici su prosvjedovali zbog biodizela, a tijekom prosvjeda na koji Olaf Scholz nije uopće obraćao pozornost, pojavio se provokator pod policijskom zaštitom sa predimenzioniranim natpisom na kojem je pisalo: zahtijevamo još oružja za Ukrajinu i Njemačku. Provokator se u početku htio pomiješati sa poljoprivrednicima, međutim ovi su ga ogorčeno odbili, a dotični je stigao u isto vrijeme kad i ekipa ZDF-a, a to je druga po veličini njemačka televizija, koja ga je pratila odmah iza leđa na male udaljenosti i dala njemu sve od početka najviše pozornosti i opširno su ga snimali, međutim precizno su snimali reakcije poljoprivrednika. Kada je provokator otišao, nedugo zatim otišla je i ekipa ZDF-a. Eto, vidite kako se prosvjed poljoprivrednika može pretvoriti u prosvjed za još više oružja za Ukrajinu i Njemačku. Samo trebate jednog provokatora, jedan natpis i jednu TV ekipu koja će to snimiti. Za vrijeme korone mogli ste, ako ste tragatelj, pronaći ogroman broj TV izvještaja za koje se vidjelo da su odglumljeni, da su postavljeni statisti i cijela scenografija kako bi se prodala priča o ubojitoj pandemiji koja hara naokolo. U Bergamu, u Italiji, prikazivali su kolone vojnih kamiona kako navodno prenose tijela umrlih od korone. Sjećate li se toga? To su sve bile medijske manipulacije sa ciljem da promijene vašu percepciju događaja, da vam utjeraju strah u kosti, smanje vaš opseg percepcije i kritičkog promišljanja, a onda se sa ljudima može vrlo lako manipulirati. Zašto su mediji tako važni? Zato što ne postoji niti jedan čovjek koji sad može, vladati nad svima, utjecati na sve i biti gospodar, pa čak i da ima vojsku iza sebe, jer ako ga ljudi ne vole ili shvaćaju njegovu neljudskost, oni ga neće podržavati. Potrebno je izgraditi pozitivnu sliku koju će ljudi pratiti i koju će usvojiti kao vlastitu, a da pritom u navodne znakove bude istinita i pravedna. Zato su potrebna sredstva oblikovanja umova i stvaranja slika, koje još i nazivamo sredstvima javnog informiranja. Mediji su i oružje ne samo za uvjeravanje, već i za odvraćanje pažnje, pa i cenzuriranja onih stvari koje ne bismo trebali znati, koje su od nas skrivene, jer mogu stvoriti jednu potpuno drugačiju sliku. Ovakve kampanje pokazuju zapravo na kraju krajeva koliko je čovječanstvo moćno, jer nitko ne može vladati ni svijetom ni ičim bez podrške naroda ili barem ono sa prešutnom dozvolom. Stoga, ako okrenete svoju pažnju na izvještavanje iz ovog kuta, iz ove perspektive, moći ćete vrlo lako raspoznati informiranje za razliku od medijskih kampanja. Informiranje je jednokratno, daje više perspektiva na određenu stvar,
dok kampanje traju prilično dugo, mnogi mediji se njima bave, o temi se priča isključivo iz jednog kuta i nameće se određeni odgovor koji bi trebao biti prihvaćen od narodnih masa. Sjetimo se i jedne lijepe rečenice Jozefa Goebbelsa, ministra propagande nacističke Njemačke, koji je rekao: dajte mi kontrolu nad medijima i pretvorit ću naciju u krdo svinja. Na ovim radio valovima i u ovoj emisiji često govorimo o antikultistima i njihovim nevjerovatno skupim kampanjama sijanja mržnje i podjele među ljudima koji na kraju dovode do destabilizacije, urušavanja sustava, sukoba, pa čak i ratova. Ipak jedna lijepa stvar u cijeloj ovoj priči je razumijevanje da se ništa ne može bez ljudi. Istina, ljudi se često uvjeri u nešto drugo, u nešto treće i onda oni sami rade to što su neki moćnici za njih zamislili da trebaju raditi. Međutim, onaj čovjek koji razumi moć medija, koji razumi kako oni funkcioniraju i koji razumi šta je medijska kampanja, manipulacije ljudskim umovima, odvraćanja pažnje na neke druge stvari, nikada neće potpadati pod to krdo svinja, niti će ikada moći biti izmanipuliran od bilo kakvog medijskog ili političkog mogula. Osim medija, postoji još jedan prilično skriven model utjecaja na javno mnijenje, ali ne samo na javno mnijenje, već i na politiku i ideološke vrijednosti cijelih država, a to su takozvani NGOs na engleski ili na hrvatski NVO, nevladine organizacije. To su udruge građana koje nisu službene naravi, bave se raznim pitanjima i temama i za svoj rad dobijaju novce od filantropskih zaklada raznih država, ministarstava, a svojim stalnim radom i utjecajem kao i velikim raspoloživim sredstvima, istina nema svaka udruga velika raspoloživa sredstva, ali često utječu na promjenu politike i samih odnosa političkih snaga u državi. U zadnje vrijeme nevladine organizacije su često u mnogim zemljama financirane iz vanjskih izvora i provode politiku ili ideologiju koja nije u skladu sa kulturom i tradicijama domicilne zemlje. Tako uvode neke, nazovimo ih, iskrivljene vrijednosti, a sve to pod krinkom demokracije, ljudskih prava, progresa, kulture, raznolikosti, jednakosti, integriteta. Takve su organizacije često u prošlosti korištene za izvršavanje pučeva, rušenja vlada, izazivanjem demonstracija i sličnih stvari, pa su mnoge zemlje uvele ili barem pokušale uvesti zakone po kojima se udruge koje primaju veliku količinu donacija izvana smatraju stranim agencijama. Jedna velika takva organizacija, naziva Svjetski ekonomski forum, javno se hvalila kako je odgojila veliki broj političara u svojem programu mladih globalnih lidera, koje svojim vezama i novcem guraju u kabinete mnogih ministara, premijera,
pa i sami postaju ministri i premijeri. A kad dođu na mjesto moći, sprovode instrukcije iz domicilnih organizacija koje su ih dovele na to mjesto. U Hrvatskoj imamo jedan dobar primjer, ne nužno vezan za Svjetski ekonomski forum. Za takve tipove je gospodin Tomašević, gradonačelnik Zagreba, a većina ove moderne transljevice okuplja se oko raznih, a ne raznih, nego nekih političkih stranaka, a pretpostavljam ko prati zna na šta mislim. Najveći svjetski izvoznici demokracije, ljudskih prava, pa posljedično tome i ovakvih organizacija su Britanija i Sjedinjene države. SAD ima neograničeno mnogo novca, pa mu tako vjerovatno nije problem financirati ogromnu količinu takvih udruga. Iako se do nedavno o tome vrlo malo znalo, postoji raznih informacija koje ko traži može i pronaći. Tako, na primjer, postoji veza između radija Glas Amerike, to jest Voice of America, i središnje obavještajne agencije zvane CIA. Tijekom hladnog rata Glas Amerike je korišten kao alat za propagandu i širenje informacija za suzbijanje sovjetskog utjecaja, a prijavljeno je da je CIA u to vrijeme bila uključena u operacije Glasa Amerike. Međutim, opseg i priroda veze između njih dvoje bili su uvijek neki predmeti kontroverziji i rasprava, a posljednjih godina navodno Glas Amerike djeluje neovisno kao novinska organizacija, ali pod nadzorom Američke agencije za globalne medije. Postoji još jedna interesantna udruga zvana Nacionalna zaklada za demokraciju, poznatija kao NED, osnovana 1983. u SAD-u kao neprofitna nevladina organizacija s navedenom misijom promicanja demokracije i podrške demokratskim institucijama diljem svijeta. Iako Nacionalna zaklada za demokraciju prima sredstva američke vlade, djeluje neovisno i navodno nije službeno dio središnje obavještajne agencije. Međutim, bilo je optužbi i tvrdnji da je Zaklada za demokraciju korištena kao alat za promicanje interesa vanjske politike SAD-a, a neki kritičari su sugerirali da djeluje na način koji je usklađen sa strateškim ciljevima SAD-a. Ove su tvrdnje dovele do sumnji o potencijalnim vezama i utjecaju CIA unutar NED-a. A unatoč tome NED tvrdi da je neovisna organizacija usmjerena za promicanje demokracije i političkih sloboda na globalnoj razini, pa evo, vjerujte šta god hoćete. Kako te udruge otprilike djeluju, a možete sada čuti iz govora Olega Carova u Vrhovnoj Radi, to je Sabor države Ukrajine, održan 20. studenog 2013. godine. U tom govoru najavio je da Sjedinjene države pripremaju majdanski udar u Ukrajini. Govorio je o Viktoriji Nuland, CIA, USA, AID-u, NED-u i čitavom nizu drugih američkih pipaka. Dakle, ovo je govor 2 mjeseca prije nego što su počeli sukobi u Ukrajini. Dakle, zastupnik Carev kaže sljedeće: dragi kolege, kao narodnom zastupniku Ukrajine pristupio mi je aktivist javne organizacije Volja, koji je pružio uvjerljive dokaze da se na teritoriju naše države uz pomoć i direktno sudjelovanje američke ambasade provodi Tech Camp projekat koji uključuje pripreme za iniciranje građanskog rata u Ukrajini.
TechCamp projekt ciljano trenira specijaliste u informacijskom ratovanju i diskreditaciji državnih institucija, modernih medija, potencijalnim revolucionarima za organiziranje protesta sa svrhom svrgavanja državnog režima. Projekat je, nastavlja Carev, pod pokroviteljstvom i patronatom američkog ambasadora u Ukrajini Jeffreya Payeta. Nakon razgovora sa aktivistima organizacije Volja, ustanovio sam da su neki od njih pod krinkom IT specijalista uspjeli doći na događaj koji se odvija u TechCampu. Na njihovo iznenađenje, pod izgovorom učenja i značajki korištenja modernih medija, američki instruktori govorili su o korištenju društvenih mreža i internetskih tehnologija u svrhu upravljanja utjecaja na javno mišljenje za svrhu aktivacije potencijala za protestiranje sa ciljem organiziranja nasilnih akcija na teritoriju Ukrajine u svrhu radikalizacije borbe za vlast. Kao primjer, američki instruktori dali su primjere korištenja društvenih mreža za organiziranje i upravljanje uličnim neredima i akcijama u Egiptu, Tunisu i Libiji. TechCamp instruktori sada aktivno održavaju seminare na teritoriju Ukrajine. Ukupno je održano 5 događaja u kojima je trenirano oko 300 ljudi koji danas rade diljem cijele Ukrajine. Posljednja konferencija TechCampa održana je u studenom 14. i 15. 2013. u Kijevu unutar same američke ambasade. Recite mi, gdje drugdje u svijetu nevladine organizacije provode svoja događanja na teritoriju američke ambasade? Ovo je nepoštovanje prema Ukrajini, prema ljudima Ukrajine. Obraćam se ukrajinskim tijelima izvršne vlasti sa sljedećim pitanjem. Da li predstavnici američke ambasade i njihovi diplomatski predstavnici ne narušavaju deklaraciju UN-a od prosinca 1965. rezoluciju 21 o nepovredivosti i nemiješanju u unutarnje poslove država, o zaštiti njihove neovisnosti i suvereniteta iz članka 1, 2 i 5. Tražim vas da moj zahtjev postavite kao službeni. Eto, kažu da se u Ukrajini 2014. dogodio narod. Moš mislit. Žele, mogli bi jednu zasvirati. Glavni dopisnik BBC Newsnighta, to je valjda jedan kanal na BBC-u, Laura Königsberg je 21. listopada 2014. napisala članak, to jest snimila emisiju pod nazivom Oslo Freedom Forum ili Forum Slobode, trenirani demonstranti, to jest škola za revoluciju. Pa Laura Königsberg između ostalog ovdje kaže: Forum Slobode u Oslu, to je isto jedna nevladina organizacija, jedan je od najvećih sastanaka aktivista za ljudska prava u svijetu, a ove godine njegov prilično nadrealan postupak ima drugačiju svrhu, budući da su tu aktivisti koji pokušavaju stvoriti napetosti između Pekinga i Hong Konga demonstracijama. Međutim, daleko od toga da se radi o improviziranim demonstracijama. Javna je tajna na ovom sastanku u Norveškoj da su u Hong Kongu se kovali planovi za demonstracije i prije više od 2 godine.
BBC Newsnight je rekao da su neki vodeći prosvjednici dobili savjete i materijale od zapadnih aktivista koji su im pomogle u obuci čak 1000 onih koji će kasnije biti uključeni u prosvjede. A Jamila Rakib, izvršna direktorica instituta Albert Einstein, još jedna nevladina organizacija sa sjedištem u blizini Bostona koja analizira i distribuira studije o navodne znakove nenasilnoj borbi, kaže da je jasno da su prosvjednici trenirani, to jest trenirani su kako se trebaju ponašati tijekom prosvjeda. Eto, da ne biste mislili da je narod spontano izašao na ulicu, Jamila Rakib kaže da je u obuci se uči kako se ponašati kad je neko uhićen ili kad si uhićen, praktične stvari poput potrebe za hranom i vodom, kretanje koje može trajati dulje kad su ljudi zbrinuti, kako i se nositi sa vodenim topovima koji se koriste protiv vas i drugim vrstama policijskog nasilja. Eto, izgleda da postoji i cijela jedna možda branša u biznisu naziva revolucionar, prosvjednik, demonstrant i tako nešto. A ako ste voljni za to, imate hrpu tih nevladinih organizacija kojima se možete javiti za djelovanje. Dakle, to je samo jedan djelić utjecaja nevladinih organizacija i što sve oni mogu napraviti kad su dobro financirani. Kad ulazite u Split sa autom na Sirobuji, malo iznad skretanja za City Centar stoji tabla USAID i Split, partner lokalne samouprave. Isti takav postoji na ravnim njivama na ulazu u Split, mislim da je tamo iza one nove benzinske pumpe. Šta je USAID? To ne označava američki aid, što u biti znači pomoć, već označava Agenciju Sjedinjenih Američkih Država za međunarodni razvoj. A njihov je proračun veći od državnog ministarstva i stvarne cije zajedno. Pa čime se ti ljudi bave da i tablu ispred Splita svoju imaju? Robert Kennedy Jr. kaže USAID je paravan cije koji je 2014. godine upotrijebio $5 milijardi da pokrene obojenu revoluciju u Ukrajini, a Victoria Nuland, koja je tada bila neki sekretar u State Departmentu, izabrala je novu vladu mjesec dana prije nego što je stara vlada svrgnuta. Možda niste znali, ali je USAID koristeći porezni novac financirao istraživanje biološkog oružja u Ukrajini, uključujući i COVID-19 koji je skupa sa ovim drugim oružjem pobio milijone ljudi. Financirao je Eco Health Alliance koji je zatim iskoristio sredstva kako bi podržao istraživanje za poboljšavanje funkcije koronavirusa u laboratoriju u Wuhanu. A u izvještaju se također navodi da je agencija bila opetovano povezana sa obavještajnim aktivnostima, a njen bivši direktor John Gilligan priznao je da su u agenciji od vrha do dna prodrli ljudi iz CIA, a objašnjavajući da je ideja bila ubaciti agente u aktivnosti svakog odjela koje smo provodili u inozemstvu, državnog, volonterskog, vjerskog ili bilo kojeg. Također se kaže da je USAID povezan sa državnim udarima u Haitiju, Ukrajini, Egiptu i drugim mjestima.
USAID je, kažu, i teroristička organizacija koja se koristi ne samo za rušenje vlada diljem svijeta, već i za trgovinu djecom i čak i za trgovinu drogom. A USAID se koristi i u medijske kampanje, to jest svrhe oblikovanja javnog mijenja. Tako je USAID platio hollywoodske zvijezde da putuju u Ukrajinu, rukuju se sa Volodymyrom Zelenskim i podignu njegov medijski rejting. Tako je, evo, isplivavaju informacije, Jean-Claude Van Damme za putovanje u Ukrajinu dobio $1,5 miliona, Ben Stiller 4 miliona, Sean Penn 5 miliona, Orlando Bloom 8 miliona i prvakinja Angelina Jolie 20 miliona. A vi ste mislili da su oni neki humanitarci. A dok se ovdje na Balkanu USAID predstavlja kao humanitarna organizacija, u SAD-u je već razotkrivena kao leglo korupcije, političkih manipulacija i financiranja opasnih projekata. Senator Marco Rubio javno je prozvao ovu agenciju zbog pobunjenih u navodne znakove zaposlenika koji vode vlastite političke agende iza leđa američke vlade, prenosi Vigilant News. Obzirom da je novi američki predsjednik Trump zajedno sa Elonom Muskom u potpunosti zavrnio špinu u USAID-u, vrlo je vjerovatno da više nećemo viđati LGBTQ plus parade po našim i drugim gradovima, jer izgleda da je sve to financirao USAID. Pa eto, kome se plače nek plače, a kome se smije nek se smije. Suverenitetu država sve više prijete ovakve organizacije sponzorirane uglavnom sa zapada, pa se neke pokušavaju zaštititi donošenjem zakona, takozvanog zakona o stranim agencijama, po kojima svaka udruga koja se sponzorira u iznosu većem od 20% ukupnog budžeta iz inozemnih izvora se smatra stranim agentom i tome potpada pod drugačiju zakonsku regulativu sa mnogo strožim nadzorom. Država Gruzija je prije manje od godinu dana pokušala donijeti takav zakon, pa su agencije poduprte zapadnim novcem prosvjedovale mjesecima i to na prilično nasilan način. Čak su dovodili kolege iz stranih zemalja, pa se tako zna da su na jedan takav prosvjed došli Talijani prosvjedovati protiv vlade Gruzije sa transparentom koji je bio na engleski jezik jer ljudi nisu znali gruzijski. Eto, vidite kako kolege pomažu prosvjednici jednim drugima. Zapadne države su oštro osudile donošenje takvog zakona, a SAD je okarakterizirao državu Georgiju ili Gruziju nedemokratskom, mada sam SAD ima isti takav zakon donesen još 1938. godine, ali valjda ono što je demokratično za SAD nije za druge i obrnuto. Ima li naša vlast ikakvih namjera donosivati ovakve zakone? Ne zna se. Čovječanstvo
raskrižju. Imamo milion problema jer nalazimo se na raskrižju. U tim nekim igrama, sferama utjecaja mnogi pokušavaju progurati svoje vlastite interese, svoje vlastite agende i bilo što im padne na pamet, ali principi tog djelovanja i principi guranja svojih agendi su zapravo uvijek jedno te isti, a to su da se stvori određeno javno mnijenje ili da se stvori taj egregor, jedna energetska podloga u kojoj ljudi počinju vjerovati da je to potrebno, ili barem ako ne vjeruješ u to da je potrebno, onda barem šutiš, mičeš se sa strane, ne reagiraš, ignoriraš u potpunosti šta se događa, jer zapravo i ta šutnja je pristanak na sve što se pojavljuje u javnom prostoru. Mi smo prvenstveno govorili kako zapravo čovječanstvo, to jest ja sam govorio da čovječanstvo sada stoji na rubu katastrofe i da se suočavamo sa društveno opasnom pojavom koja je iznjedrila neviđene oblike međunarodnog terorizma, informacijske i psihološke naravi i nazvali smo je globalni antikultizam. Ova pojava potkopava temelje našeg društva i ugrožava temeljna načela demokracije, pa možemo slobodno kazati da je antikultizam u biti novi oblik nacizma. A predstavnici globalnog antikulta stoje iza mnogih ratova, iza mnogih terorističkih napada i pokušaja da se svijet dovede do novog genocida. Izdali su i svoj narod i svoju domovinu, čak su i izdali vlastitu djecu i vlastitu budućnost. Zbog takvih su patile milijarde ljudi i budemo li još dugo čekali, ako ih ne zaustavimo, na kraju ćemo svi ispaštati. Da bi to bilo moguće, zlo najprije mora biti razotkriveno i privedeno pravdi. U kontekstu globalnog antikultizma počinjeni su mnogi zločini, uključujući i one posebno teške. Prema 8. samitu Ujedinjenih naroda globalne strategije za borbu protiv terorizma, usvojenog na općoj skupštini UN-a 22. lipnja 2023. djelovanje pripadnika antikultnih organizacija i njihovih pomagača potpadaju pod djela, metode i prakse terorizma. To nisu samo zločini, već su to teroristička djelovanja usmjerena protiv cijeloga čovječanstva. Prema konvenciji o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida koje je usvojila opća skupština UN-a 9. prosinca 1948. rezolucijom 260 kojeg su ratificirale 153 zemlje, aktivnosti pripadnika antikultnih organizacija i njihovih pomagača definirane su kao genocid. Prema Rimskom statutu Međunarodnog kaznenog suda iz 7. srpnja 1998. u kojem su sudjelovale 124 zemlje, aktivnost pripadnika antikultnih organizacija i njihovih pomagača su definirane kao genocid i zločin protiv čovječanstva. A s obzirom na opseg i stupanj društvene opasnosti ovih kaznenih djela,
Svi predstavnici antikultnih organizacija te svi oni koji su svojim djelovanjem ili zločinačkim nečinjenjem izravno ili neizravno pomagali u počinjenju ovih zločina moraju biti odgovorni za izvođenje terorističkog djelovanja, vršenje genocida i zločina protiv čovječnosti, a za ovo to su teška kaznena djela i za njih nema zastare. Tijekom 30-godišnjeg zločinačkog djelovanja antikultizma milijarde nevinih ljudi su patili, što je nanijelo veliku štetu njihovom tjelesnom i psihičkom zdravlju. Nije samo stvar u brojkama, tu su i životi koji su osakaćeni ili uništeni. Fenomen antikultizma je bez presedana u svojoj nehumanosti. Međutim, danas tijela za provođenje zakona, pravosuđe i međunarodna pravna tijela i mediji su zaraženi antikultizmom. Stoga je potreban potpuno novi pristup kako bi se ova pojava iskorijenila te nadoknadila štetu koju je prouzročila. U ispovijesti pamtimo kako je 1945. uspostavljeno pravosudno tijelo bez presedana, Međunarodni vojni sud, koji je bio dio Nürnberškog procesa i osudio je nacističke zločince. Pa tako bi trebalo i danas. Na legitiman zahtjev samog naroda, to jest svih nas, trebao bi biti osnovan specijalni međunarodni kazneni sud koji će istraživati i procesuirati sve one koji su uključeni u antikultizam i njegove zločine protiv čovječnosti. Globalni antikultizam kao novi oblik nacizma je fenomen bez presedana i poziva na osnivanje zasebnog međunarodnog kaznenog suda koji bi istražio to pitanje. Zapravo kao i danas, pa i u vrijeme nacizma, društvo nije u potpunosti shvatilo razmjere zločina i oni su se mogli otkriti samo kroz sudske postupke. Dakle, slično tome i danas bi se trebao uspostaviti novi sud koji će se baviti kaznenim djelima antikultista i informacijskog terorizma. Takav sud će otkriti istinu o ovoj pojavi i društvu pokazati pravi broj žrtava. Istina, istraga je trenutno u tijeku i njena je svrha otkriti sve pojedince koji su uključeni u zločine antikultista. Neizbježno idejni inspiratori, organizatori i ključne figure globalnog antikultizma će biti osuđene. Osim toga, součesnici u zločinima među predstavnicima državnih resora, snaga sigurnosti, tijela za provođenje zakona i pravosudnih tijela također će biti pozvani na odgovornost. Svi oni koji su djelovali protiv nevinih ljudi, upotrijebili nezakonitu silu, koji su po službenoj dužnosti sudjelovali u krivotvorenju dokaza o krivnji, krivotvorenju kaznenih predmeta i provodili nezakonite radnje nasilja, kao i oni koji su postupali pod nuždom ispunjavanja naloga viših vlasti, potpuno svjesni da su takvi postupci nezakoniti. Stoga svi ti pojedinci svjesno su kršili zakon i zakletvu koju su položili da će služiti svom narodu, čime su počinili djela protiv same demokracije. Stoga Međunarodni kazneni sud će sve pojedince, bez obzira na njihov status, društveni položaj ili važnost položaja u vlasti, pozvati na odgovornost za sudjelovanje u terorističkim aktivnostima, za neprijateljsko djelovanje usmjereno na potkopavanje ustavnog poretka i temelja demokracije, te neizravno ili izravno podupiranje zločina protiv čovječnosti.
Možda ste se pitali kako to da se korupcija, terorizam i ostale te zla našeg društva skoro nikada ili gotovo nikada ne mogu riješiti. To je zato što oni koji su zaduženi za to rješavaju su u cijelu tu igru i uključeni. Stoga da bi se nešto zapravo riješilo, potrebno je napraviti jednu instituciju izvan svega toga, kao što je ovaj sud o kojemu sada upravo govorim. I u prošlosti je bilo više ili manje dobrih pokušaja da se konačno na nekoj globalnoj razini razriješe pitanja i korupcije, i terorizma, i ratova, i trgovine djecom, drogom, prostitucije i svega ostaloga. Kako bi taj sud trebao izgledati? Dakle, prvo bi trebao biti točan, pošten i beskompromisan sud u kojem neće biti mogućnosti žaliti se na odluke Međunarodnog kaznenog suda, revidirati ih, niti će ih moći poništiti bilo koji drugi sudski organ, to jest nema višeg suda od ovog. U početku se kazneni postupci mogu pokrenuti u pojedinim zemljama zahvaćenima antikultnim djelovanjem informacijskog terorizma, a u skladu sa postojećom zakonskom regulativom individue osumnjičene za radnje koje ugrožavaju sigurnost zemlje, uključujući izdaju i terorizam, odgovarat će po zakonu i možemo se suditi na način koji osigurava poštivanje načela pravde. Slučajeve naravno treba voditi sa maksimalnim pristupom javnosti kako bi javnost bila upoznata sa postupkom, dakle ono live, direktno na TV-u. Proces mora biti što transparentniji i pod nadzorom i kontrolom društva. Osim određivanja kazni za sve uključene u globalni antikultizam i njegove kriminalne aktivnosti, posebni Međunarodni kazneni sud također će uspostaviti mehanizam za naknadu štete svim pojedincima koji su izravno ili neizravno ispaštali od antikultizma u posljednjih 30 godina. Osim toga, bit će obeštećena rodbina poginulih zbog djelovanja antikultnih organizacija i njihovih pomagača, kao i rodbina onih dovedenih do samoubojstva takvim akcijama. Kao rezultat istrage bit će sastavljen popis onih zemalja, a prema odluci suda te će zemlje biti dužne platiti odštetu svima onima koji su pogođene antikultnim aktivnostima. Posebna pozornost posvetit će se zemljama koje su otvoreno poduprle antikultizam, financirali i dopustili predstavnicima antikulta da svoje zemlje pretvore u poligone za njihove nacističke metode. Međunarodni sud pravde zahtijevat će od tih zemalja da plate odštetu ne samo građanima drugih zemalja zahvaćenih antikultizmom, već i svojim građanima. Posljednja 3 desetljeća postojanja globalnog antikultističkog pokreta i od takvih organizacija, velik broj ljudi, uključujući scijentologe, štovatelje Krišne, Jehovinih svjedoka i predstavnika drugih vjerskih i svjetovnih organizacija, bili su klevetani, proganjani i ocrnjeni. Poricanje da su razne organizacije i pojedinci bili predmetom nezakonitog progona sa kršenjem ljudskih prava i sloboda u organizaciji antikultnih organizacija jednako je poricanju nacističkog holokausta.
Imajući to na umu, svi oni koji su bili pogođeni djelovanjem antikultizma trebaju biti izjednačeni sa onim narodima i ljudima koji su stradali u genocidu počinjenog od nacista, a i svim drugim genocidima. Čim je antikultizam bude poražen, oni također trebaju imati pravo na odštetu od nacija koji su podržali razvoj antikultizma u svojim zemljama. Osim toga, korištenje diskriminirajuće terminologije koju su umjetno uveli predstavnici tih organizacija treba strogo ograničiti. Upotreba termina kult, sekta, destruktivni kult, totalitarna sekta i njihove izmjene u odnosu na vjerske ili svjetovne organizacije treba promatrati kao potporu ili propagandu nacizma. Tko god koristi ove pojmove stigmatizira svakoga, u jednakoj mjeri izražava svoju podršku nacističkim metodama. Moderni antikultizam utjelovljuje novi, još podmukliji i brutalniji oblik nacizma. Nadalje, sud će ostati uporan u svojim odlukama ako neki pojedinci koji su javno podržavali antikultiste pokušavaju dokazati svoju nevinost tvrdeći da su bili izmanipulirani i na prevaru uključeni u međunarodne kriminalne aktivnosti. Svi pokušaji ovih osoba da dobiju priznanje svoje nevinosti jednaki su proglašavanja pomagača nacizma nevinima. Onih koji su dobrovoljno ili čak pod prisilom otvorili plin i ubili tisuće nevinih ljudi u plinskim komorama. Saučesnici i simpatizeri antikultista su pred zakonom jednako krivi kao i novinari koji su počinili informativne terorističke akte i time nanijeli ogromnu štetu čovječanstvu, svojim državama i svojim građanima. Ove teme o kojima ja pričam su nažalost često naporne i dosadne i ja imam tako neki možda nezahvalan zadatak. Međutim, sjetio sam se jedne priče s jednom izbjeglicom iz Ukrajine prije 2 godine. Kako se i kad se dogodio puč u državi kad je bilo jasno da će doći do sranja, a to je bilo već ima i 10-ak godina. Mnogi ljudi su tada okretali glavu i govorili da ih nije briga što se događa, jednostavno su živjeli svoj život. A sada kada je Ukrajina gotovo uništena, 1 milion ljudi skoro ubijeno, a milijuni raseljeni naokolo, kažu da smo odmah reagirali, svega ovog ne bi bilo, ali kasno Marko na Kosovo stiže. Stoga i ova priča o sudu kojeg trebamo napraviti da bismo osudili cijelu priču antikultizma je jako važna. Međutim, možda mnogi od vas sada ne razumiju zbog čega je to tako bitno, jer nikome od vas se ništa to ne događa, ali postoji ona izreka fina koja kaže: mene nije bilo briga jer ja nisam bio komunist, nisam bio anarhist, nisam bio socijalist, ništa, a kad su njih odvodili ja sam okretao glavu na drugu stranu, a sad kad su došli po mene, nije ostalo više nikoga da se za mene zauzme. Uvijek je ista stvar u pitanju. Stoga zločini antikultista su zapravo bez presedana i isključuju svaku mogućnost poputljivosti prema bilo kojem od tih sudionika. Osim toga, kao nužan korak pri pokretanju pravnog postupka moraju se poduzeti koraci za informiranje i izvještavanje javnosti o suđenju, a neophodno je da ljudi ispravno percipiraju postupke suda i tijela koje izvršavaju sudske odluke.
Stoga ljude treba osvijestiti o prirodi i opsegu cjelokupnog zločinačkog djelovanja antikultista. Evo, možda ovako ko što ja radim u ovoj emisiji. S tim u vezi postoje i rezultati istrage predstavljeni od doktora Igona Čolakijana. Oni su posebno dragocjeni i ovo je polazište koje je postavilo temelje za događaje koji se sada trenutno odvijaju na pravnom polju. Omogućio je identificiranje i poraz skrivenog neprijatelja koji je potkopavao temelje slobode i demokracije i nedopustivo dugo vremena ostao nezapažen. Ali da se to više nikad ne ponovi, potrebne su preventivne mjere, stoga je sad više nego ikada na legitiman zahtjev naroda potrebno uspostaviti jedinstvenu organizaciju zaštićenu međunarodnim statusom te posebne ovlasti za zaštitu ljudskih prava. Ta organizacija će imati sve ovlasti zaustaviti bilo kakve napade na slobodu i ljudska prava, osigurat će da zakon i pravosudni sustav rade za ljude, a ne protiv njih. Jednom odmah nakon poraza nacizma propustili smo svoju priliku, čak i tada, znajući i shvaćajući kako su ih inicirali antikultisti tog vremena, nacisti su djelovali na psihološkoj razini, kako su usađivali ljudima u umove destruktivne slike. Tada bi uz Ujedinjene narode trebala postojati organizacija posvećena zaštiti ljudi protiv najopasnijih skrivenih tehnika psihološke manipulacije, što su nacisti naučili od antikultista. Ovo bi vam sve trebali govoriti na HTV-u, a ne da vam ja govorim na radiju, jer te tehnike su bile alati koji su omogućili uspon nacizma i bili uzrok najgnusnijih zločina koje su počinili nacisti i drugi nakon nacista. U to vrijeme mi kao čovječanstvo nismo u potpunosti razumjeli opasnost s kojom smo se suočili i propustili smo priliku da zaštitimo našu slobodu i demokraciju. Ali ne smijemo ponoviti istu grešku u budućnosti i dužni smo čuvati budućnost svih generacija koje nas slijede. Stoga, nakon svega što ste čuli, sada razumijete zašto sam ovo sve pričao i vjerujem da je duh slobode još živi u ljudima, u njihovim srcima i u srcima njene djece i ove zemlje. Vjerujem u ljude, vjerujem u narod i znam da mi kao čovječanstvo koji smo pobijedili nacizam, mi smo isto to čovječanstvo koje će nadvladati i antikultizam. Postoji još jedna tema koja je ljudima također naporna i dosadna. Ne žele o tome puno slušati, razmišljati, pogotovo ako oni s njome nemaju nekih velikih doticaja, a riječ je o klimi i klimatskim ekstremima koji se događaju diljem svijeta. Prema bazi podataka Vulcano Discovery u 1980-ima je svake godine bilo oko 10.000 potresa magnitude 3 ili više. Međutim, počevši od 2021. godišnje se događa više od 60.000 potresa ove magnitude. Naime, ova baza podataka uključuje značajan skup seizmičkih događaja koji nisu prisutni u drugim bazama podataka. Povećanje broja potresa male magnitude ukazuje da će broj potresa velike magnitude vjerovatno porasti u budućnosti.
prema Gutenberg-Richterovom zakonu, a ovaj zakon izražava logaritamski odnos između broja potresa i njihove magnitude. To jest, ako raste broj potresa male magnitude, očekuje se da će porasti broj potresa velike magnitude. Važno je napomenuti da nijedna globalna seizmička baza podataka ne može pružiti potpuni i precizan prikaz seizmičkih aktivnosti u cijelom svijetu zbog razlika u tehničkim, znanstvenim i praktičnim aspektima njihovog rada. Tako da postoje razni grafikoni broja potresa magnitude 3.0 i više koje su zabilježene i različite međunarodne seizmološke službe od 1979. godine i one nisu uvijek usklađene. Kako bi se dobila sveobuhvatnija i objektivnija seizmička slika ili slika seizmičke aktivnosti, bitno je usporediti i uskladiti podatke iz različitih izvora uzimajući u obzir njihove osobitosti i ograničenja, a ekipa iz Međunarodnog pokreta ALLATRA je to napravila izvještaj o napredovanju klimatskih katastrofa na zemlji i njihovim katastrofalnim posljedicama. Ovaj materijal možete pronaći na internetu i sadrži više od 25 godina rada vezanog za klimu. Potresi dubokog žarišta su seizmički događaji koji se događaju u dubinama ispod 300 km, u nekim slučajevima dosežu dubine i do 750 km ispod zemljine površine. Potresi dubokog žarišta događaju se u uvjetima visokog tlaka i temperature, pri čemu se očekuje da će se materijal plašta plastično deformirati, a ne biti lomljiv, te stoga ne bi trebao stvarati potrese. Ipak, takvi se događaji redovito bilježe, a mehanizmi njihovog nastanka ostaju predmeti znanstvenih rasprava. Trenutačni porast potresa ne pripisuje se samo napetosti u zemljinoj kori, već je uzrokovan porastom globalne magmatske aktivnosti duboko unutar zemlje. Na to ukazuje eksponencijalni trend porasta potresa dubokog žarišta i taj grafikon pokazuje eksponencijalnu progresiju sve većeg broja potresa na dubinama većim od 300 km u gornjem sloju zemlje. Značajan skok može se uočiti od 1995. godine, sličan skokovima u mnogim drugim geodinamičkim anomalijama. Prema modelu opisanom u ovom izvještaju, potresi dubokog žarišta predstavljaju eksplozije ekvivalentne snazi velikog broja atomskih bombi koje istovremeno eksplodiraju duboko unutar zemljinog plašta. Eksponencijalni rast broja potresa dubokog žarišta ukazuje na izuzetnu magmatsku aktivnost našeg planeta. Rastuću seizmičku aktivnost u plaštu posebno je zabrinjavajuća zbog činjenice da potresi dubokog žarišta često izazivaju snažne potrese unutar zemljine kore. Ovakva aktivnost je povezana sa aktivacijom vulkana, jer mnogi veliki gradovi nalaze se u blizini ili čak unutar vulkanskih kaldera. Na primjerice Kagoshima u Japanu nalazi se unutar kaldere Aira, Napulj i Pozzuoli nalazi se u blizini kaldere Campi Flegrei u Italiji. Nadalje, Njemačka je domaćinom masivnom supervulkanu nazivom Laher See, koji je posljednjih godina počeo pokazivati znakove aktivnosti.
Povećana seizmička aktivnost u blizini vulkana ukazuje na aktivaciju magmatskih procesa, ukazujući da se komore vulkanske magme pune i vjerovatno se pripremaju za potencijalnu erupciju. S obzirom na trenutnu netipičnu aktivnost magme u dubinama našeg planeta, erupcija jednog supervulkana mogla bi izazvati lančanu reakciju vulkanskih eksplozija, što bi dovelo do globalne katastrofe. U zadnjih 10 dana na grčkom otoku Santorini dogodilo se više od 1000 potresa raznih magnituda 3, 4, 5, 6 i više. Neki su bili na manjim, neki su bili na većim dubinama i kažu da su ekipe za hitne slučajeve raspoređene na Santoriniju i pripremaju se planovi evakuacije jer sve snažniji potresi pogađaju taj grčki otok. Procjenjuje se da će aktivnost nastaviti se narednih nekoliko dana i da bi moglo doći do još dužeg seizmičkog slijeda, rekao je grčkoj televiziji Eftimos Lekas, profesor tektonske geologije i upravljanja katastrofama, te dio tima stručnjaka koji procjenjuje situaciju na terenu. Iako se stalno priča o evakuaciji, izgleda da zapravo organizirane evakuacije od strane države nema, već ljudi bježe u vlastitim privatnim aranžmanima. Međutim, količina postoji na Santoriniju, postoji trajektna luka i postoji aerodrom sa malim brojem linija. Međutim, kako su ljudi počeli bježati, povećao se broj linija i naravno poskupila je cijena i trajektnih karata i avionskih karata. Tako da zapravo, u kapitalizmu, u potrošačkom društvu, na jadu i bijedi ljudi uvijek je dobro zaraditi lovu. Pa tako se to trenutno događa i sada. Zašto država ne organizira besplatno evakuaciju ljudi na Santoriniju? Pa zato što nemaju para. A na kraju krajeva nalazimo se na raskrižju, to jest čovječanstvo se nalazi na raskrižju u vremenu kad je sve okrenuto na glavačke, tako da zapravo država ne služi tu da štiti svoje građane i vlade ne služe tome, one služe možda više da ih operušaju. Ova priča na Santoriniju je jako interesantna. Može avion, može trajekt, može po trostrukoj cijeni nego što ste imali do sada. Na raskrižju se događaju svakakva sranja, tako da evo u Hrvatskoj dojave o bombama u školama kažu diljem cijele Hrvatske. Isto to se dogodilo u Mađarskoj prije par dana, pa su i oni pokrenuli neke priče o povećanju sigurnosti u školama. U nas su to već krenuli zbog onog jednog ubojstva od prije 2-3 mjeseca. Nešto se tu događa, pratimo dalje ovu medijsku kampanju da vidimo gdje će sve to završiti. Jučer je jedan čovjek ubio 10 djece u školi u Švedskoj, a danas su dva naoružana kriminalca ili šta ja znam šta li su već otvorili vatru, pucali su na podzemnoj stanici u Briselu. Izgleda da Europa tone sve dublje i dublje. Ali to je sasvim normalno za čovječanstvo na raskrižju. Pa evo, od tih pustih, velikih, teških tema, možda bi vam za kraj mogao ispričati jednu interesantnu pričicu.
zabavniju, onakvu kakav bi zapravo i radio trebao biti. Jel? Kaže, pita sin tatu kako to politika djeluje i šta je to, a stari ga gleda pa kaže, pa evo sinko, probat ću ti ovako objasniti. Ja zarađujem u ovoj obitelji i donosim sav novac, pa ćemo mene zvati kapitalizmom. Tvoja mama upravlja novcem i radi svu administraciju, pa ćemo nju zvati država ili vlada. Mi skrbimo o tebi i o tvojim potrebama, pa ćemo tebe zvati narod. Dadilju ćemo zvati radnička klasa, a tvoj mali brat je budućnost. Eto, sine, razmisli od ovome što sam ti rekao, pa mi se javi šta si i kakav zaključak donio u vezi politike. Dječak je otišao spavati navečer razmišljajući što mu je otac rekao i čuo je od jednom momentu da mu mlađi brat plače. Digne se da pogleda svog brata, a mlađi brat usran do grla. I on tako ode do roditeljske sobe i vidi da u sobi mater spava. Kako je nije htio buditi, otišao je do dadiljine sobe, ali tamo vrata zaključana. Pogleda kroz ključanicu i vidi svog oca u krevetu sa dadiljom. I tako dječak odustane od svega i vrati se samo spavati. Sljedeće jutro na marendi otac gleda dječaka i pita ga, jesi razmislio malo o onome šta sam ti rekao, jesi shvatio kako politika funkcionira? Kaže sin, mislim da jesam. Dakle, kapitalizam jebe radničku klasu dok država, to jest vlada, spava, ljudi su ignorirani, a budućnost nam je u govnima do grla. Eto, dragi slušatelji, hvala što ste bili strpljivi i poslušali ovu emisiju do kraja. Čujemo se opet sljedećeg četvrtka na istom mjestu, na isto vrijeme, a do tada uživajte u životu ako možete, uz srdačan pozdrav od Dražena i Žele. Čovječanstvo na raskrižju.